Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Četiri stvari koje treba da uradite i sreća će se useliti u vaš život za vrijeme opadajućeg mjeseca. Prema astrolozima svaka mjesečeva faza ima određeno značenje i energiju, a od 9. do 23. novembra mjesec je u opadanju. 8. novembra imali smo pun mjesec u biku i njegovo pomračenje, a sada njegova svjetlost opada kako se približava mlad mjesec 23. novembra. U nastavku poslušajte šta je to povoljno uraditi za sebe u opadajućoj fazi mjeseca. Pod 1. Kreativna energija. U periodu kada mjesec opada, postaje lakše pronaći inspiraciju. Imate puno ideja i posebno će vas radovati kreativni poslovi, koji osim sreće mogu donijeti bolju financijsku situaciju. Fokusirajte se na umjetnost, dekoracije, osmišljavanje novih koraka ka postizanju cilja. Kreativnost je ta koja u narednim danima može olakšati stresne situacije. Pod 2. Kupovina. Ukoliko planirate veću kupovinu, kada je mjesec u padu, puno je lakše da dobijete važne informacije i da donesete dobre odluke. Pažljivo osmislite strategiju kada je riječ o kupovini i ulaganju novca. Kada imate dobar plan, sve će ići glatko. Pod 3. Brige za sebe i zdravlje. Pokušajte da se rasteretite do kraja ovog mjeseca. Fokusirajte se na zdravlju ishranu i umjerenu fizičku aktivnost. Slušajte signale koje vam tijelo šalje. Fokusirajte se na stanje svog uma. Provodite više u prirodi, a šetnje kroz obližnji park ili šumu bit će odličan vid meditacije. Po 4. Završite započeto. Kada ništa ne odlažete, već odradite složene zadatke i projekte koje dugo ostavljate po strani, što je period bliži mladom mjesecu, teže se fokusirate na zadato. Zato iskoristite vrijeme od 9. do 18. novembra kako biste raščistili sve staro i otvorili prostor u životu za nešto novo. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.